No, međutim, što oni imaju neke stvari, pa je neko... Nemaš ti više... Ne treba se svađati. Ti nemaš više osloniti se na koga, na koga se osloniti. Evo, htjeli doći kad budeš slao svinje. Na ručak i na večeru i ako ti nešto povedi. A mi smo svi polako, starimo. Ako ti imaš drugo rješenje, niko neće da nađe drugo rješenje.